Lijep pozdrav svima na početku još jednog kolokvija, emisije za studente i alumne. S vama je Bruna Papić, moja današnja gošća je asistentica na Odjelu za umjetnost i restauraciju, Lucija Roce. Dobar ti dan i dobrodošla. Dobar dan. Nedavno si završila fakultet, postala si magistra i zaposlena si na sveučilištu kao asistentica. Kakav je osjećaj iz klupe prijeći na onu drugu stranu? Super je osjećaj. Nisam još baš ni toliko svjesna da sam počela raditi, nekako to se sve nekako tako brzo desilo i opet sam na istom mjestu, tako da nemam baš neki osjećaj neke velike promjene. Je li se promijenio onaj odnos sa tvojim nekadašnjim kolegama kojima si sad predavač? Mislim, je i nije. Naravno u radionici da je, jer to tako treba ići. A govore li vi možda? Kako kad? Trude se, ali jako nam je čudno međusobno sad imati to neko poštovanje kad smo do jučer bili skupa na kavama. Ali evo, trudimo se biti profesionalni. Završila si smjer drva na Odjelu za restauraciju, došla si iz Pule. Kako si se uopće odlučila na Dubrovnik prije svega i na fakultet? Pa dugo vremena nisam znala što biti želim i onda kad sam saznala da na ovom sveučilištu postoji restauracija i konzervacija, onda sam se jednostavno oduševila tim odjelom i tim smjerom i onda sam tako biti radi studija sam došla u Dubrovnik. Imamo 5 smjerova, 5 materijala na Odjelu za restauraciju koje budući student može izabrati. Ti si baš drvo izabrala. Je. Zašto baš drvo? Pa kroz cijelo svoje djetinjstvo sam nekako najviše bila povezana sa tim materijalom i jednostavno mi je najbolje pristajao u samoj rad. Osoba se jednostavno mora povezati s nekim materijalom s kojim će raditi doživotno na neki način. Mnogi studenti iz restauracije onako kroz priču spomenu da su nekad, kako su to sve umjetnički tipovi, da su nekad ili bar kroz osnovnu ili srednju školu razmišljali o Akademiji likovnih umjetnosti i slično i onda su završili na restauraciji. Je li to tvoj slučaj? Nije. Ja sam bila u općoj gimnaziji, tako da uopće nije. Nikad nisam htjela u takvu neku umjetničku akademiju tići. Koliko posla ima osim što predaješ na fakultetu, gdje bi se ti sada sa tim smjerom i tom diplomom mogla zaposliti? Mogla bi se zaposliti u Hrvatskom restauracijskom zavodu, u muzejima, nakon što položim stručnu praksu mogla bi raditi privatno i to je prilike to. Čula sam od jednog kolege koji je doduše na metalu, a sad ne znam je li ista procedura tako za sve materijale, da nakon što odrade staž nakon fakulteta u nekom zavodu ili gdje već imaju priliku naći, za određene materijale moraju imati nekakve posebne licence za, ne znam, za restauraciju nečega, za restauraciju nečeg drugog, neku drugu licencu. Znači mi odrađujemo staž na nekom određenom predmetu i na tom predmetu i to materijalu na kojem radimo, za to dobivamo licencu. Ako želimo raditi na više različitih predmeta, onda moramo imati više različitih licenca. Tako da ja sam sad trenutno ja se nadam da ću dobiti za polikromiju, tako da ću se najviše baviti sa polikromiranim drvom. A sad nas uputi što je to? Polikromirane skulpture, to je skulptura koja je napravljena od drvnog nosioca i koja ima jednu preparaciju od krede i boje. Biti ta cijela preparacija i cijeli taj komad se naziva polikromija. Vi na Odjelu za restauraciju imate jako puno prakse, što je i logično jer to su specifični smjerovi koji se ne mogu samo teorijski učiti, tako da imate i opremljene učionice i laboratorije sve sa pustim nekim kemikalijama, sve ovisi na kojem predmetu radite. Koliko tjedno imate tu praktičnu nastavu puta? Sad ovisi na kojem da su na preddiplomskoj ili na diplomskom studiju. Ako su na preddiplomskom, onda imaju jedan put na tjedan, što je biti dosta je to i malo, koliko bi oni trebali prakse u biti imati. A ako su na diplomskom studiju, onda imaju 2 puta tjedno i to je većinom, ajmo reći, po 6 školskih sati. Ti si sad jedna od predavačica na toj praksi. Kako to izgleda? Kako je prvi dan izgledao? Prvi dan je bio jako stresan, jako čudan i smiješan jer prvi dan sam se susrela sa diplomskom godinom, znači to je prva godina i druga godina na diplomskom studiju, znači, koji su moje kolege. Tako da je bilo jako smiješno i čudno da ja sad trebam objašnjavati da više nismo studenti, nego da sam i sad profesorica i da trebamo nekako napraviti neku razliku. Tako da, bilo je smiješno i čudno, ali prošlo. A promijenilo se, znači, to sada? Pa sad je već lakše.
nekako već se osjeti ta neka moja odgovornost i taj neki moja, jednostavno vam reći, razlika između studentima. Tako da nije jako velika razlika, ali opet vidljivo je. Je li ti naporno sada? Je li napornije bilo učiti, studirati ili predavati? Napornije sada, jer ja moram napraviti, ja kako još uvijek nemam nikakve pripreme, ja moram se pripremati jako puno za predavanja, moram još raditi na sebi, na svojoj edukaciji, tako da to mi je sad 24-satni posao. U kakvom si odnosu sa ostalim profesorima koji su tu predavači? Uskoče li nekad, pomognu li nešto, pitaš li ih, a meni ja ne znam šta ću sad na ovom predavanju? Kolege su jako otvoreni i uvijek uskaču i pomažu. Kolege na sveučilištu, a i kolege iz Hrvatskog restauracijskog zavoda. Tako da kad god ne ide zapravo i kad ne znam više kako, uvijek imam pomoć. Joker zovi. Na odjelu za restauraciju je jako malo studenata i zato se ta i praktična nastava može puno bolje i kvalitetnije odvijati jer nema toliko puno studenata kao na nekim drugim odjelima. Je li to više prednost što ih je tako malo? Realno gledano malo ih je, a opet je jako puno. Mi na diplomskoj godini imamo previše studenata gdje mi ne možemo, moj kolega i ja, pristupiti redovito svakom. Ali prednost je, čak bi bilo super da ih je još i manje, jer onda kada rade na praktičnom nekom radu, onda se možemo jako puno više posvetiti. Kad imamo jednu veliku grupu studenata, mi ne uspijemo sa svakim ni proći sve kako treba. Tako da više studenata ne može biti na ovom studiju, a manje bi bilo lakše nama, a i samim studentima da mogu dobiti još više znanja. Znamo da nakon 3. godine, to jest nakon 5. studenti pišu svoje završne, odnosno diplomske radove. Kod vas je to ponovno specifično, restaurirate neki predmet kao svoj završni rad uz teoretski dio. Kako je to kod tebe izgledalo? Tu oni uvijek imaju odabir. Oni imaju odabir da oni mogu restaurirati na nekom predmetu, mogu više nekako znanstveno ili mogu ići na teoretski. Tako da si oni biraju da li žele preko prakse raditi svoj diplomski rad ili završni, ili će to raditi privatno, a kod nas će raditi praktično. Što se mene tiče, ja sam nekako, ajmo reći, sve te 3 teme spojila u jedno, tako da sam ja imala i teoretski i znanstveni i uspjela sam izrestaurirati od početka do kraja jedan predmet. To je jako naporno i osobe kad tako nešto rade onda znaju da moraju dolaziti na praksu i više puta tjedno jer se ne stiže 2 puta na tjedan odraditi tako veliki zadatak. Ti si bila jedna od najboljih studentica na sveučilištu u generaciji. Na nedavno održanoj svečanoj promociji si održala jedan govor. Možeš li nam reći nekakve svoje dojmove o tome, je li te trema hvatala kao prije ovoga i kolika je to privilegija bila? Pa privilegija je bila ogromna, nekako od svih studenata su mene odabrali, tako da mi je to bila u jednu ruku čast, a u drugu ruku jako veliki stres. Ja nikad nisam održala tako neki javni govor ni neki nastup, pogotovo ne pred toliko ljudi. Prvi neki javni govor mi je bio kad sam počela tek raditi ili kad sam držala seminarske radove sa svojim kolegama na fakultetu. Tako da to je nekako kao u sklopu predavanja, to moraš, pa to nije toliko teško, vjerojatno. Mislila sam da neće biti toliko teško, ali onda kad ja stanem i kad počnem pričati kako smo mi prijateljski, onda svi studenti gledaju ravno u mene i onda shvatim da kao, sad ne mogu pogledati šalabahter, sad ne mogu tražiti, nego onda, tako da isto mi je bilo, mislila sam da će to biti puno jednostavnije. Ali što se tiče govora, bilo je jako stresno i bilo mi je jako, kad sam vidjela koliko je ljudi, da sam čekala da će to završiti. Čak sam smatrala da će taj govor biti prije cijele dodelje, a onda kad sam saznala da smo nakon, onda mi je to bilo malo... Ali dobro prošlo je. Prošlo je kao i prvi dan predavanja. Sad će to vjerojatno sve glatko ići, mi uopće u to ne sumnjamo. Svi studenti koji su završili na tvom odjelu, koji ne rade na sveučilištu kao asistenti ili kao nastavnici, gdje su oni našli posao? Rade li oni u struci? Pa i ne baš. Nažalost ne baš. Par njih rade stručnu praksu. Uspjeli su nekako doći do stručne prakse, a ovi drugi nažalost se nadaju da će se nešto otvoriti, da će negdje uspjeti. Koliko je to u Hrvatskoj moguće? Mislim, jedino to u Hrvatsku stručnu praksu trebaju napraviti. Ako oni idu van, stručna praksa im nije potrebna. Tako da moguće je, ali navodno do 2020. Hrvatski restauracijski zavod neće prihvaćati stažiste. Tako da još jednu godinu bi se trebali strpiti da se nekako
oslobode mogućnosti da počnu odrađivati tu praksu. To je opet jako nezgodna situacija, dođu odrađivati staž za minimalac. Da, i to 2 godine. 2 godine. Mislim, mogu i u muzejima raditi, ali kad rade u muzejima, onda se sad tu mijenja neki zakon. Ako radimo u muzejima, onda smo muzejski restauratori, konzervatori. Sad nisam sigurna da se to sad već promijenilo ili nije, tako da onda svi ciljamo u zavodu da možemo i privatno raditi, ako ne možemo ostati u zavodu. I onda praktički jedina pozitivna strana svega toga je, ajde, u struci sam, proće te 2 godine, nekako ću se skrpati i nakon toga ću valjda naći normalan posao, stalni. Koliko to zapravo, mislim, vi nakon svog fakulteta bi trebali odraditi staž? Koliko to ljude ubije u pojam? Jako, strašno. Ja znam par kolega koji su jednostavno na dodjeli koji su bili sa mnom su sad odustali trenutno od pokušavanja ulaska u zavod. I koliki je onda smisao upisivati fakultet? Pa smisao je ako to osoba stvarno voli i ako mu se to sviđa, zašto ne? Ja sam isto mislila da nikad da ću jako teško uspjeti negdje naći posao kad na kraju završila sam par mjeseci nakon toga, mjesec dana nakon toga. Bila si na faksu i ostala si na faksu. Vratila sam se na fakultet. Tako da, mislim, uvijek se otvaraju neke mogućnosti, uvijek će se otvoriti nešto, tako da nije koliko god je to negativno, jako teško, opet nije. Ako osobe to stvarno vole i ako se vidi da oni imaju užitak u radu u tome, normalno da će ih ljudi zaposliti. Ako se nisu zainteresirani na ovom sveučilištu, onda to je kao i sa svakim fakultetom. I sa svakim poslom. Da. Zapravo najbitnije je biti odličan u onome što radiš i onda nećeš imati problema veliki. Da, odličan biti samo zadovoljan sa time što osoba radi. Koji je najzanimljiviji predmet koji si restaurirala? Ajoj. Pa ne znam, ja prema svakom predmetu drugačiji imam pristup. Imaš li nekih posebnih afiniteta? Nemam. Svaki predmet mi je specifičan za sebe i svakom predmetu posvetim 100% svoje pažnje. Tako da odakle dolaze predmeti koje studenti na praktičnoj nastavi restauriraju? Većinom su iz okolice Dubrovnika ili Dubrovnika, a moji predmeti koji sam radila na završnom i na diplomskom radu su bili iz Istre. Tako da kada studenti rade na završnim diplomskim radovima uvijek imaju mogućnost, što je super, da sebi pokušaju naći predmet, tako da odmah se i oni nekako povežu sa svim time. Postoje li suradnje sa muzejima u Dubrovniku i sličnim ustanovama koji doniraju predmete pa se da to eventualno vraća u muzej nakon restauracije? Ili? Nažalost, još s muzejima, koliko sam ja upoznata, nemamo. Često nam znaju privatnici donositi neke predmete i konzervatori kad nešto imaju, onda oni isto znaju nam poslati. Da razjasnimo samo nešto svima, niste stolari, nego restaurirate drvo. Restauratori. Tako je. I najčešće su to neki jako vrijedni predmeti. Pa, mislim, svaki predmet je vrijedan na svoj način, tako da nema tu mi nismo ni povjesničari umjetnosti da nam toliko bitna vrijednost tog predmeta nije. Ali većinom radimo na starim predmetima koji onda imaju tu povijesnu vrijednost, tako da, ajmo reći da. Je li drvo najpopularniji materijal na odjelu? Je, zato imamo toliko puno studenata. Da, je. Što njih tako najviše privuče? Na primjer, maturante neke koji tek dođu. Pa, iskreno ne znam, možda dinamika na tom predmetu, koliko se svašta može raditi, koliko se svašta može naučiti, možda jednostavno na taj neki način. Drvo odmah reagira što god se radi, dokle na nekim drugim predmetima su neki postupci dosta spori, ali onda je isto velika razlika da kad dođete na smjer drvo dobite jedan ogroman trodimenzionalni predmet. Onda nekad lakše ići na neki drugi smjer gdje se ima manje predmete, ali to studenti biraju, tako da... Kad bi sad neki maturant odlučio upisati odjel za restauraciju, bi li se on morao odmah opredijeliti za smjer na koji će ići ili je prije malo upoznat sa svima? Trenutno, kakva je situacija na sveučilištu, oni upisuju prvu godinu i tek u drugom semestru oni odlaze po svim radionicama i imaju po par sati u svakoj radionici gdje dođu do kontakta sa predmetima i sa samim radom i onda na početku druge godine moraju odabrati. Kod mene je bilo odmah na drugom semestru da sam morala odabrati smjer. Lucija, hvala ti na razgovoru. Želimo ti naravno puno sreće u daljnjem radu, da se još više oslobodiš pred studentima i na javnim nastupima. Nadamo se da ćemo te još puno puta gledati u našem studiju i slušati i naravno što više uspjeha.
Hvala i hvala vam na pozivu. Bila je to asistentica na Odjelu za umjetnost i restauraciju na Sveučilištu u Dubrovniku, Lucija Roce. S vama je bila Bruna Papić, bio je ovo još jedan kolokvij. Lijep pozdrav od cijele UNIDU ekipe.